jer to uporno, dakle, izbjegavaju. Ova propalica od ponavljača citira povelju vijeća Međunarodne organizacije rada, knjigu o Jobu, Kuran. Jedan ne citira zakon o službi oružanim snagama koji regulira tu materiju. Dakle, te dečko će letiti na glavu. Ja sam ostavio dovoljno vremena da se povuku, ne džentlmenski, nego da podiju rep i da se gube od tamo gdje im nije mjesto. Evo ovako. Dakle, to je članak, mislim, 83 stavak 5. Zakona o službi. Na četvrtu razinu slijedno rastuće, ovo je neki bezveznjak prepisao doslovno sa engleskog, ali tako, dakle, na četvrtu razinu slijedno rastuće časničke izobrazbe u zagradi ratna škola, mogu se za obnašanje dužnosti određene razine odgovornosti uputiti i službenici. Službenici. Uputiti. Dakle, nekog se upućuje po službenoj dužnosti. Uputiti, bitna riječ. I službenici, bitna riječ, diferencija, specifika, dakle, službenik, dužnosnik, iz Ministarstva obrane i službenici drugih državnih tijela koji su u državnoj službi proveli najmanje 10 godina službe do džavola. Šta je ovo? Mislim, ok, Bane je padao iz Hrvatskog. Vita, dakle, čovjek ne zna jezik. Ali postoje pravne službe. Postoje pravne službe i u Saboru. I taj Bačo je završio pravo. Mislim, bar ima diplomu. Dakle, jesi ti pročitao ovo, čovječe?